Gospodine s vama. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. Ono vrijeme reče Isus svojim učenicima. Čuli ste da je rečeno oko za oko, zub za zub. A ja vam kažem, ne opirite se zlome. Naprotiv, kljusne li te tko po desnom obrazu, okrenu mu i drugi. Onome ko bi se htio s tobom parničiti, da bi se domogao tvoje donje haljine, prepusti gornju. Ako te tko prisili jednu milju, pođi s njim dvije. Tko tebe što zaište, podaj mu. I ne okreni se od onoga koji hoće da mu pozajmiš. Čuli ste da je rečeno, ljubi svoga bližnjega, a mrzi neprijatelja. A ja vam kažem, ljubite svoje neprijatelje, molite za one koji vas progone, da budete sinovi svoga Oca koji je na nebesima. Jer On daje da sunce njegovo izlazi nad zlima i dobrima i da kiša pada pravednicima i nepravednicima. Jer ako ljubite one koji vas ljube, kolika vam je plaća? Za to isto ne čine i carinici. I ako pozdravljate samo braću, što osobito činite? Za to isto ne čine i pogani. Budite dakle savršeni, kao što je savršen Otac vaš nebeski. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, možemo li se složiti kako je ovom svijetu potrebno više mira, više zajedništva, više dobra? Možemo li se složiti da nam je previše bilo kakvih negativnosti? U nizu ovih stvari o kojima bi mogli reći da se zajedno slažemo, naići će ipak pojedini trenuci u kojima bi nam se mišljenja razilazila. Posebice kada bi pokušali tražiti uzrok prisutnom nemiru i mnogim poteškoćama koje se događaju. Mnogi će pomišljati da je razlog nemira uvijek netko drugi. Pri tome će pridonositi mnoge dokaze, smatrajući da je to upravo razlog nemira. No ono čemu se zbilja moramo posvjedočiti je da i te druge osobe koje ćemo mi smatrati manjkanjima ili negativnima, mogu gotovo isto reći za nas. I onda bi se moglo istinski postaviti pitanje i tko je na kraju pravu. Ko bi se ta trebao mijenjati, na koji način bi se trebalo stvarati ozračje toliko željenog mira, zajedništva i dobra. Brate i sestro, današnje evanđelje, koje je nastavak od evanđelja prošle nedjelje, jako direktno i lijepo nam prenosi Isusove riječi s kojima On poučava svoje učenike, a preko nas i njih, preko tih učenika i nas, nekim stvarima koje nisu baš ugodne čuti ili još više poslušati. Dokle god se čovjek opravdava govoreći da je razlog osobnog nemira u drugome, propušta mogućnost primijetiti osobne padove, lutanja, stramputice, situacije u kojima se gubimo i mi postajemo razlog nekog nemira. No Isus u ovom evanđelskom odlomku ne upravlja prst krivnje ili kritike svojim učenicima, nego ih poučava na pozitivan način, govoreći, ako nešto što si navikao raditi, radiš samo svome dragome, u čemu se razlikuješ od onih koje smatraš manjkavima? Zar i oni to ne čine? Zar i oni nemaju
svoju listu sebi dragih ljudi kojima će posvetiti pažnju, poštovanje, vrijednost, a druge odbacivati. Krist poziva svakoga od nas da učinimo preokret, da učinimo nešto novo u odnosu na naviknuto. Krist nas uočava da je mogućnost boljeg života satkan u našoj privoli, u našoj suradnji, u našoj svjesnosti po kojem život kao takav može biti puno bolji. Mi ne možemo uvijek potpuno utjecati kakvog će netko biti raspoloženja dok nam dolazi u susret, ali možemo raditi na svome. Mi ne možemo unaprijed spriječiti nekoga da nešto učini, ali možemo sebe spriječiti, možemo sebe preoblikovati, možemo sebi dati određenu vrijednost koja nas čini boljim i većim ljudima. Nešto što upravo ovo dvoje djece koje danas krstimo treba, iako još nisu svjesni ozračja u kojem su se nastanili. Još instinktivno reagiraju na određene stvari, ali, dragi roditelji, vi ćete jako dobro primijetiti na što dijete sa zadovoljstvom reagira, a što mu smeta. I sukladno tome ćete se, da bi dijete imalo zadovoljstvo, prilagoditi. Zar nije upravo to način po kojem odnos, ne samo prema djetetu, nego i svom bližnjemu, možemo na isti način postaviti i u tom postavljanju biti ne samo bolji roditelji, nego bolji ljudi. Evo nam, brate i sestro, savršenog trenutka da pred samu korizmu koja nam kuca na vrata promislimo što izabrati kao vrijeme, kao izazov našeg obraćanja tijekom ovog korizmenog vremena. Postoje mnogi već običajni izbori kako provesti korizmu. Netko će se recimo odreći mesa, netko će se recimo odreći alkohola, netko će se odreći slatkiša ili bilo kakvog drugog oblika. Ajmo iskreno promisliti. Mi koji smo to više puta ponavljali prethodnih godina, jesmo li nakon te korizme osjećali neku promjenu, osim što smo možda smršavili koje kilo ili na neki drugi način preoblikovali svoju stvarnost? Ako je recimo u određenoj obitelji alkohol problem koji razdvaja oca, majku, djecu, onda ta pokora ne smije ostati sadržana u vrijeme korizme, nego uvijek biti pred očima kao izazov u sve dane našeg života da bi nam obitelj kao takva ozdravila. Ako nam recimo određene navike koje stvaraju nemir primjećuju se kada se preobliku u vrijeme korizme, onda se za dobro ne smije zaustaviti Uskrsom, nego nastaviti iz dana u dan stvarati ozračje. Jednako tako izbjegavati pogrdne riječi ili konstrukcije po kojima ćemo, opravdavajući svoju potez, nastaviti loše činiti sebi i drugima. Upravo u tom smislu, brate i sestro, Bog nas poziva da kao bolji kršćani prvenstveno budemo bolji ljudi. Budemo oni koji će radost svoje obitelji, svom društvu pokazivati na najkonkretniji način. Inače, ako bi se pomišljali da će vrijednost biti samim činom što smo se krstili i pričestili ili što smo se krizmali, vjenčali, onda propuštamo osobno propitkivanje po kojem naš život ima uvijek onaj izazov biti i ostati bolji. Stoga, brate i sestro, radujući se o tajstvu krštenja ovo dvoje djece,
Nemojmo pomišljati kako je odgoj te djece zadaća oca, majke ili kuma, kume. To je zadaća sviju nas. Ovdje se jako lijepo u drugom čitanju kaže opominji one koji nisu dobri. Najbolji način opominjanja je upravo pokazati na svom životu pravu vrijednost po kojoj smo boli ljudi. Upravo na taj način i ovo dijete, ova jedna i druga djevojčica koje se krste, će u ozračju dobre zajednice, dobrih susjeda, dobrih članova obitelji prepoznati vrijednost dobrote našeg svemogućeg Boga. Upravo na taj način mi kao kršćanska zajednica možemo i trebamo biti blagoslov čitavom svijetu. Vrijednost krsnog otajstva je utkana u gen ljudske dobrote. Stoga, slaveći ova otajstva, pripremajući se za korizmeno vrijeme iskušenja, stvaramo odnos po kojem je Bog uvijek prisutan u našem životu, njemu na slavu, a na korist nama ljudima. Tako neka bude. Amen.